neki virus, pa to prije. Nije to virus, to je sramota, sramota! Yeah. Svi dimnjačari ovog svijeta donose sreću, samo ja ne. Ubit ću se, moj život nema smisla. A tako mi je dobro išlo. Svaki dan sam čistio dimnjak i nisam ni jednom pao. Sad svaki dan bar jednom padnem. Niste pustili vodu. Ti lud? Majci ti ga navijam. Ako je to zbog onog poziva na radiju, onda morate znati da me to malo govno već godinama pokušava izgurati iz medija. Ma boli mene ono za vas dvojicu. Pa što je vama? Kakva panika oko kupaone? Pa hajde Ivana, reci ti. Pa tako smo radili u župnom dvoru, to je tvoj sistem. Moj sistem? Pa nije to nikakav moj sistem, nego si ti neuredan tamo isto koji ovdje. Volio bi da je sve oko njega u savršenom redu, da su svi zadovoljni, da nema nikakvih problema. Ja ne volim jednostavno probleme, meni to grozno. Izazivaju nerede. Oprostite mi, jednostavno ne znam što im je danas. Potražit ću ih čim završimo kućicu na drvetu. O da, kućica. Treba će ti boja, zar ne pet? Bilo bi dobro, Ante. Ili ti udaraš nevjerojatno slabo, ili me ovo odijelo štiti i od sebe samoga. Odijelo ipak čini čovjeka. Aha. Slušaj, Peter, ja sam prošao potpuno istu stvar u tvojim godinama. Ne, ne baš istu. Stvar je u tome da se mijenjaš, i to u posebnog čovjeka. Jer ako nešto možeš, to ne znači da i smiješ. Jer moraš znati da uz velike moći dolazi i velika odgovornost. Ha! Au, čekaj, pa što to radiš? Budi mirna, draga moja, tvoj spasitelj sam ja i spašavam te od ove zelene zvijeri. Vidite onaj kamion na ulici? Ide za London čim mu poprave motor. I ima mjesta za sve. Dobro onda. Dobro ti ide. Dobro ti ide, ali ti fali strasti. Ne razumijem, je li bilo dobro ili je bilo loše? Pa, očito si izabrala pjesmu da mi pokažeš ne samo da izvrsno sviraš, već da me i možeš dirnuti u emociju. I sada se osjećam tako gladno. Imao sam sendvič koji sam ponio od kuće i ne mogu ga pronaći. Tako je, da. Jedan vrlo tvrd materijal. Moj vlastiti genijalni izum koji me obogatio i proslavio diljem svijeta. Sada ga predstavljam kao oklop. Kad tvoj kralj dobije te planove, preusmjerit će snage na granice i zatražiti potporu drugih naroda. Plemena vode, zračni nomadi i čitav svijet usmjerit će pozornost na vladare zemlje. Ti si se svakako dobro pripremio, a sad popij šalicu finog čaja od jasmina. Ako pronađemo avatara i uspiješ ga pobijediti, to je zadatak koji tvoj otac smatra nemogućim.